Naziv projekta kojeg priprema Gradimir Goer u suradnji s nekoliko renomiranih glumaca iz Mostara, Sarajeva i Banje Luke je Krleža Hotel Europa Stari Grad, a u suštini radi se o dvije kazališne predstave bazirane na tekstovima Miroslava Krleže, čija se 30. godišnjica smrti obilježava ove godine. Sama činjenica da je prošlo 30 ljeta od smrti Miroslava Krleže ponukalo me s jedne strane da se vratim ponovo dijelu ovoga velikog pisca. Naime, kao što pretpostavljam da vaši gledatelji znaju, ja sam posljednju svoju krležijansku predstavu radio u Narodnom pozorištu Sarajevo kada sam postavio Krležino kraljevo koje je imalo veoma blistave festivalske uspjehe i lijepo išlo kod publike. Naravno, prije toga radio sam Gospodu Glembajeve u Kamernom teatru 55, dakle kao jednu prvu komornu verziju ove drame. I sad sam odlučio da u skladu sa obljetnicom radim stožernu dramu Glembajevskog ciklusa, dakle u Agoniji, prvu večer, a drugu večer ovog Krležnog dvonoća u Hotelu Europa odlučio sam da uradim prvi put u Sarajevu, jer to nitko nikad nije radio, Krležnu liriku na sceni pod nazivom Ver Sacrum. To je naravno naziv jedne krležne pjesme po kojoj sam nazvao ovo veče. Gradimir Goer je pokrenuo ovaj projekt kako bi odao počast slavnom piscu, a osim dvije predstave za sljedeću godinu planira organizirati cijeli Krležin festival. I namjeravam nakon ovog projekta u suglasju sa upraviteljima i vlasnicima Hotela Europa naredne godine praviti cijeli Krležin festival u Hotelu Europa, obzirom na Count K ambijent koji de facto tka, da tako kažem, background ovih festivalskih prizora. I naravno, odlučio sam da napravim, kao što to u posljednje vrijeme inače radim, potpuno jednu bosansko-hercegovačku podjelu. Dakle, ja imam u ovom projektu glumce iz Mostara, gospodina Roberta Pehara, iz Sarajeva imam glumce koji su članovi Narodnog pozorišta Sarajevo, to su dakle gospodin Izudin Bajrović, zatim gospodin Slaven Vidak, imam iz Banja Luke dvije glumice, to su Radenka Ševa i Ljiljana Čekić. Dakle, imamo potpuno bosansko-hercegovačku podjelu i ja se nadam da ćemo imati bosansko-hercegovački uspjeh kad je u pitanju Krleža, njegov povratak na bosansko-hercegovačke i sarajevske pozornice, obzirom da Krleža je bio ne samo čitač naše sudbe, i to rekao bi in continuo je čitao sudbu na južnoslavenskim prostorima, nego je on za mene uz Radomira Konstantinovića vjerojatno jedini pisac koji je na ovim prostorima pronio lijevu misao na onaj način na koji ona treba biti interpretirana upravo u bosansko-hercegovačkim sazvučima. Prema Goerovim riječima, glavni povod za ovakav projekt je to što je Krleža o Bosni i Hercegovini pisao iznimno lijepo, a ipak nijedno kazalište u ovoj zemlji nije organiziralo baš ništa kako bi obilježilo 30 godina od smrti tog velikana pisane riječi.